Pozdrav kripto lovers i dobrodošli na kanal Kripto Šupka. Nakon podcasta s Maritom idemo malo u metaverse priču. Prije videa zadovoljstvo mi je najaviti novi proizvod na kojem radimo. Radi se o forumu sve o kriptovalutama na kojem ćemo pisati razne analize, teme za početnike, razne tutoriale i ono što je najinteresantnije o metodama sigurne zarade kriptovaluta i fiat novca na internet kladionicama i kazinima. U ovom videu pogledajte neke od najpopularnijih mjesta na Decentralandu koje morate posjetiti ukoliko igrate Metaverse igre. Pa da krenemo. Prvo najpopularnije mjesto u Decentralandu je otok Golfcraft. Kao što samo ime govori, Golfcraft je mjesto gdje igrači mogu igrati mini golf i zaraditi nagrade. Korisnici mogu besplatno trenirati kako bi stekli iskustvo i bodove. Nakon što zaradite dovoljno bodova, možete isprobati svoje vještine u načinu natjecanja, koje pruža još više bodova koje se mogu koristiti za preuzimanje NFT-ova. Drugo mjesto koje morate posjetiti je Ice Poker. To je Decentraland igra koja se sastoji od više lokacija, od kojih svaka ima stotine aktivnih igrača. Sve zajedno, Ice Poker broji preko 1200 aktivnih igrača. Postoji nekoliko igračkih salona, a svaki se sastoji od raznih popularnih kazino igara kao što je Texas Hold'em i još mnogo drugih. Vrijedi napomenuti da korisnici moraju nositi ICE NFT-ove kako bi sjedili za stolovima, igrali i zarađivali. ICE NFT-ovi trenutno koštaju cirka $3000, što nije malo. ICE Poker Decentralized Games je Decentralova ubojita aplikacija, budući da je u posljednja 3 mjeseca ostvarila prihod od preko 7,5 milijuna dolara, što govori koliko je taj kazino popularan te je jedan od najboljih kazina u Decentralandu. Ako ste ljubitelj kockanja, preporučujemo isto tako da posjetite DGS Ice Poker. Još jedno mjesto koje morate posjetiti u Decentraland Metaversu je Wonder Mine Crafting Game. Kao što ime govori, Wonder Mine je igra za koja korisnicima omogućuje rudarenje meteora koji padaju svakih 10-20 sekundi. Rudarski meteori korisnicima pružaju razne resurse za izradu nevjerojatnih nosivih NFT-ova. I četvrto najpopularnije mjesto u Decentralandu je 8 Meta Balls. To je biljarska arkadna igra u kojoj korisnici mogu igrati biljar i zaraditi nagrade i NFT-ove. Igrači mogu igrati jednostavnu igru biljara, gdje im se daju 3 loptice i od njih se traži da postignu pogodak određene rupe na biljarskim stolovima. Bodovi se također mogu primati svakih 15 minuta, čak i ako ne igrate. Nakon što korisnici imaju dovoljno bodova, mogu zatražiti NFT-ove koji se mogu prodati na popularnoj NFT OpenSea platformi. Ako ste kolekcionar NFT-a i tražite jednostavan način da dodate neke NFT-ove u svoju kolekciju, toplo preporučujem da posjetite 8 Meta Balls. To je bilo sve u ovom kratkom videu. Ako vam se svidjelo, bacite like i pretplatite se na kanal. Linkovi koje vode na popularna metaverse mjesta se nalaze u opisu videa. Veliki kripto pozdrav do sljedećeg videa.